studio Perlice. Ožujak nam ide svome kraju, ali naravno da će njegova zadnja nedjelja biti razigrana zahvaljujući polaznicama studija za pjevanje, ples i scenski govor Perlice. Nadamo se da niste zaboravili pomaknuti kazaljke noćas, jer iako smo ostali bez jednog sata spavanja, dobili smo jedan sat više sunca i druženja. Također moramo podsjetiti da nam je Uskrs pred vratima, pa evo jedne ideje. Znate li što biste mogli isprobati, a već je zaboravljeno nažalost? Mogli biste poslati dragim osobama čestitku i to poštom. Što više, pokušajte je sami izraditi. U ovo vrijeme brzog interneta i pametnih telefona svi smo mi već pomalo zaboravili, a neki nažalost nisu nikad ni upoznali draž slatkog iščekivanja da nam stigne u poštanski sandučić neko pismo. Danas tamo nalazimo samo dosadne reklame i još dosadnije račune. A zamislite kako je bilo lijepo provjeriti prvo kroz otvor sandučića ima li što unutra, otvoriti ga i gle, tu je neko dugo željeno pisamce, iznenađenje, lijepa čestitka, kao da svaki put dobijete mali poklon, ili tek sreća kad sretnemo poštara kako bi ga puni nade pitali ima li što danas za nas. Ne bi ga samo to pitali, ponekad su to bili i ugodni kratki razgovori o svakodnevnim životnim stvarima. A kako je poštarima s nama, što sve obuhvaća njihov posao, kojom brzinom obiđu cijeli grad i raspodijele poštu, a vjerujte ima tu i poneka avantura sa revnim kućnim ljubimcima, otkrit će nam Perlice uz pjesmu Poštar iz ciklusa Zanimanja. Poštar sam ja i svak me zna, poštara Jozu kojeg zovu brzi vlak. Ko vilenjak obletim grad, uručim poštu bilo sunce ili hlad. Šibam ko zec, 105 na sat, dok krećeš britva popljam se na zadnji kat. Poštar sam